Pa mislim, Hrvatska je inače, kad gledate generalno po podacima održivosti na UN-ovim ljestvicama, mi smo sada na visokom 12. mjestu, dakle Hrvatska vodi računa u svim industrijama, neke su brže, neke su sporije. Cijeli naš nacionalni plan oporavka i otpornosti kao jedan dodatni mehanizam financiranja svih sektora našeg gospodarstva do 2026. kao prioritet ima digitalnu i zelenu tranziciju. Tako i mi, kroz naš program financiranja kulturnih i kreativnih industrija koji je nedavno objavljena je dokumentacija, ja očekujem veliki broj prijava, sufinancirat ćemo svim poduzetnicima koji djeluju u kulturnim i kreativnim industrijama upravo takve programe koji povećavaju, odnosno jačaju njihove kapacitete nastupa na tržištima u digitalnom okruženju i naravno potiču zelenu tranziciju. Rekli ste sufinancirati, imali već neki određeni budžet? Natječajna dokumentacija je otvorena, radi se o 30 milijuna, nešto više od 30 milijuna eura i kao što znaju svi u kulturnim i kreativnim industrijama, polako shvataju ritam.